بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Mjesec Ramazan. Zašto je važan i zbog čega je odabran? U čemu je tajna njegove vrijednosti? O tome ćemo govoriti danas, inša Allah. Mjesec Ramazan je 9. mjesec hidžretskog kalendara. A odlikovan je objavom u tom mjesecu. Šehru Ramadan, alladhi unzila fihi al-Qur'an. Riječi su našeg gospodara, mjesec Ramazan je mjesec u kome je objavljen Kur'an po jednom tumačenju, a po drugom u kome je počelo objavljivanje Kur'ana. Imam Kurtubi i drugi muhaddisi kažu da sve ukazuje na to da su i ranije objave spuštane u ovom blagoslovljenom mjesecu. Zbog te blagodati i veličine tih događaja, uzvišeni Allah Dželešanuhu zadužio je sve vjernike prije, a i nas u ovom vremenu i ovaj ummet sa postom tog mjeseca. I zato je ovaj mjesec odlikovan postom. Ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. O vjernici, propisuje vam se post kao što je bio propisan narodima prije vas da biste grijeha se klonili. Također Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme propisao je da se u ovom mjesecu klanja posebna nafila, dobrovoljni namaz koji se naziva taravih namaz. Kazao je u vezi s tim namazom: Man qama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ko bude proveo u namazu, to jest klanjao taraviju, vjerujući i nadajući se nagradi, bit će mu oprošteni grijesi koje je radio prije toga. Ovaj mjesec je također odlikovan najvrednijom noći u tom mjesecu, a to je noć Lejletul Kadr. Inna anzalnahu fi lejletil kadr. Mi smo objavili Kur'an u vrijednoj veličanstvenoj noći, noći Kadr. Hiya khairun min alfi šehr. Ta noć je bolja od 1000 mjeseci. Za tu noć je Allahu poslanik alejhissalatu vesselam kazao: Men qama lejletel kadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ko bude proveo u ibadetu noć lejletul kadr, bit će mu oprošteni grijesi koje je radio prije toga. Vrijednost ibadeta u toj veličanstvenoj noći je kao ibadet u van mjesecima van te noći, gdje nema te noći, 83 godine i nešto malo više. Ovaj mjesec je također odlikovan posebnom sadakom koje se daje baš u tom mjesecu, a to je sadakatul fitr, koja se daje pred kraj ovog mjeseca i ima svoju vrijednost. Također, ovaj mjesec je odlikovan time da sva druga dobra djela dobijaju na vrijednosti, tako da je učenje Kur'ana, klanjanje nafila, davanje sadake, dobročinstvo prema roditeljima vrednije u ovom mjesecu nego u drugim mjesecima. Međutim, nema nikakve sumnje da mjesec Ramazan je mjesec Kur'ana.
Jer u stvari cijeli post i cijela vrijednost ovog mjeseca je zbog Kur'ana i objavljivanja Kur'ana u tom mjesecu. I zbog toga nazivaju naši učenjaci mjesec Ramazan mjesecom Kur'ana. Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, imao je redovne susrete svake godine u Ramazanu sa Džebrailom, alejhi salam, koji ga je podučavao u Kur'anu u tom mjesecu. Onoliko Kur'ana koliko je bilo objavljeno. Do tada Džebrail, alejhi salatu vesselam, je tumačio, a naš poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, učio. Abdullah ibn Abbas, radijallahu anhuma, kaže da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam bio najdarežljiviji čovjek. A posebno je bio darežljiv nakon tih noćnih susreta sa melekom Džebrailom kada su učili i proučavali Kur'an. Kane ajvade min rihil mursala, bio je blagodarniji i više je bio darežljiv od blagog povjetarca. Tako ga opisuje Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma. Trebamo imati na umu da svako vrijeme kojim se povećava vrijednost dobrih dijela, isto tako povećava se pogubnost i povećava se veličina loših dijela. Zbog toga u ovom mjesecu trebalo bi posebno akcenat staviti na to da čovjek kloni se grijeha. Svejedno da li bio grijeh vezan za oči, za uši ili za bilo koji drugi organ čovjekovog tijela. Jer Allah dželešanuhu je ajete o postu započeo sa riječima la'allakum tattaqun, da biste se grijeha klonili, i završio je ajete sa riječima la'allahum yattaqun, ne bili se oni grijeha klonili. A naš poslanik alejhi salatu vesselam je kazivao da onaj ko se ne kloni grešna govora i grijeha, Allahu ne treba ni da ostavlja hranu i piće. Na kraju, sve ove prilike koje smo naveli, od posta, taravije, lejletul kadra, dobrih dijela koja se umnožavaju ovom mjesecu, ako čovjek uđe u ovaj mjesec i izađe iz njega, a nije mu oprošteno, kazao je naš Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ragima anf, ragima anf, ragima anf, neka ostane ponižen, ponižen, ponižen. Upitali su, ko Allahu poslaniće? Kazao je, ko dočeka Ramazan, uđe u njega i izađe iz njega, a ne bude mu oprošteno. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammadu alihi wa sahbihi wa sallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.